Dragi gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u Otvoreno, u kojem se večeras bavimo ratnim kaosom u Ukrajini. U Minsku, u susjednoj Bjelorusiji, prije nekoliko sati počeo je novi sastanak takozvane normandijske četvorke. Njemačke kancelarke Merkel, francuskog predsjednika Holanda, ruskog predsjednika Putina i ukrajinskog Porošenka. Što možemo očekivati, pitamo večeras goste Otvorenog. Ovdje uživo u našem studiju su s nama profesorica Jelena Jurišić. Dobro večer. Dobro večer. I profesor Tvrtko Jakovina. Dobro večer i vama. Dobro večer. Tijekom emisije priključit će nam se iz studija u Strasburu i hrvatski europarlamentarac Andrej Plenković, ujedno i predsjednik Komisije za suradnju sa Europskog parlamenta za suradnju sa Ukrajinom, a javit će nam se uživo iz Minska i naš kolega Miro Aščić koji prati situaciju na terenu. Među ostalim, upravo dramatične pregovore koje, gospođo Jurišić, umalo da nisu ni počeli danas. Da. Jesam li predramatično to definirao? Pa jučer je izgledalo da je malo predramatično, a danas ipak da ima i tu nešto. U svakom slučaju kontaktna skupina se sastala jučer, negdje malo prije ponoća su završili pregovori s nekim naznakama da će uskoro nastaviti, jer su ukrajinskoj strani predani određeni zahtjevi, odnosno trebali su se očitovati i nisu se javljali cijeli dan i nastavak sastanka kontaktne skupine počeo isto vrijeme kad i summit četvorke. Gospodine Jakovina, koliko je to neuobičajeno zapravo da imamo nešto što nalikuje, recimo to tako, na Dayton, ali da su unutra zatvoreni neki od najvećih svjetskih lidera, ne njihovi predstavnici, ne predstavnici direktno zaračenih strana sami, nego doista Putin, Hollande, Merkel? Pa nije često da se četiri predsjednika, dva koja su u nekakvoj posredničkoj misiji. I Putin je službeno I Putin je naravno donekle, možda malo više zainteresiran pod navodnim znacima. Nije neobično, ali nije dakle često, ali nije možda tako jedinstveno. Kriza je vrlo ozbiljna, čuli smo sva upozorenja koja su išla u sve ovo vrijeme kako je s Majdanom se zapravo otvorilo ukrajinsko pitanje na ovaj način, od kojih su neka upozorenja bila iznimno dramatična. Mogu samo podsjetiti na ono što je rekao Gorbačov oko vrlo opasne situacije koja može voditi vrlo velikom sukobu i u tom smislu je možda i logično da su njemačka kancelarka i francuski predsjednik pokušaju nešto učiniti. To je konačni način da se Europa donekle osamostali malo u vanjskim odnosima na europskom pitanju u odnosu prema Sjedinjenim državama. Je li činjenica da su lideri danas tamo, da se zapravo do zadnjeg čekalo slijetanje aviona sa gospodinom Putinom, znak da se stvari uzimaju ozbiljno ili da su već izmakle kontroli? Pa čini se da su se konačno uzele za ozbiljno i to zahvaljujući SAD-u, odnosno njihovim razmišljanjima, da ne kažem prijetnji, da će isporučiti oružje, suvremeno oružje u Ukrajini. Jer ako se prisjetimo, prošli mjesec je bilo nekoliko naznaka susreta od Kazahstana preko Minska i slično. Sve je to otkazivano. Malo u početku zbog Charlie Hebdoa, poslije očito zbog nemogućnosti bilo kakvog sporazumijevanja, približavanja pozicija i sada kada je zaprijetilo indirektnije, odnosno jasnije umješavanje SAD-a od onoga što je Obama nazvao posredništvom u predaji vlasti, onda je očito Europa shvatila da je kusno čas da ipak mora snažno djelovati. Kad govorim upravo o toj američkoj ulozi, jesu li oni pogurnuli pregovore, da tako kažemo, ovom prijetnjom, ili ovo jedan od onih primjera kad se vrlo često zna govoriti da se Amerikanci znaju ponašati kao slon u staklarni? Više oružja na ukrajinskoj strani vjerojatno će automatski značiti više oružja na proruskoj strani. Pa da, ja ne mislim da bi puno oružja tamo moglo ikome pomoći i mislim da je mir zapravo osnovna stvar koju moramo težiti, ali ne bih rekao uvijek da je američka pozicija nespretna. Mislim da često evropska pozicija može biti puno nespretnija nego Sjedinjenih država. Vrlo je važno vidjeti, dakle, zaustaviti ovo što se sada zbiva, a činjenica da su se našli ponovo u Minsku, bi mogla sugerirati da je nekakav minimalni kompromis prije ovih zatvorenih pregovora pronađen.
vidjet ćemo što će se događati s time. Čekamo uključenje kolege Ašića. U međuvremenu kolega Marko Stričević pripremio jedan podsjetnik na neke od ključnih momenata koji će vas podsjetiti kako je zapravo kriza postajala sve dramatičnija i dramatičnija unatrag posljednjih nešto više od godinu dana. Prije samo 100 godina grad Lavov, središte ukrajinske nacionalne ideje, bio je u istoj državi kao i Zagreb. Iz negdašnjeg istočnog uporišta Austro-Ugarske monarhije ljude danas mobiliziraju za rat na istoku Ukrajine. Fronta na koju putuju udaljena je 1100 km, a do Zagreba ima svega 900. Toliko je velika zemlja Ukrajina. No osim što je velika, Ukrajina je svih ovih 2,5 desetljeća samostalne državnosti ideološki raspolučena zemlja. Zapadno od velike rijeke Dnjepar uglavnom se sanja ulazak u Europsku uniju i govori se ukrajinskim jezikom. Na istoku pak tradicionalno vlada nostalgija za sovjetskim vremenima, iako i na istoku većinu čine etnički Ukrajinci, svugdje osim na poluotoku Krimu. Всем внимание, по укрытиям. Uskoro će se navršiti godinu dana otkako u toj zemlji bjesni građanski rat. Službeni Kijev ne kontrolira oko 7% međunarodno priznatog teritorija Ukrajine, uključujući i 5. najveći grad, milijunski Donjeck. Sve je počelo, kao i uvijek u modernoj povijesti Ukrajine, na glavnom kijevskom trgu Majdanu. Višemjesečni prosvjedi proeuropskih snaga protiv nominalno proruske vlasti predsjednika Janukovića u jednom trenutku prerasli su u krvoproliće. Do danas nije jasno tko je sve, s kojim ciljem i za čije interese pucao i snajpera po glavnome kijevskom trgu. Januković je svrgnut, ali pravi pakao tek počinje. Istok zemlje ne prihvaća radikalne nacionalističke antiruske poruke koje dolaze iz dijela koalicije koja je na vlast dospjela silom, a ne na demokratskim izborima. Rusija iskorištava krizu vlasti i zauzima poluotok Krim nakon referenduma o nezavisnosti koji je proveden ekspresno i uz pomoć paravojnih postrojbi, te bez renomiranih međunarodnih organizacija za promatranje izbora. Krim je za Rusiju svet, kao što je Jeruzalemsko brdo hrama sveto za Židove. Aneksija je potpuno u skladu s međunarodnim zakonima i Rusija neće popustiti pritisku Zapada i neće ga vratiti, nego čuvati zauvijek. No čak ni jednostrana aneksija teritorija međunarodno priznate države, prva nakon Drugog svjetskog rata, ne može se još nazvati paklom u usporedbi s onim što čeka kontinentalni istok zemlje. U regiji Donbas proruski pobunjenici proglašavaju nezavisne republike i također žele ujedinjenje s Rusijom. U pomoć im stiže i teško odrediv, ali vjerojatno značajan broj boraca iz Rusije. Službena Moskva uporno poriče da sponzorira pobunjenike u Ukrajini, ali ovaj čovjek, prvi zapovjednik samoproglašene Donjecke narodne republike, Igor Girkin zvani Strelkov, do 2013. je bio pukovnik ruskog FSB-a. Ljetos je dao ostavku na mjesto pobunjeničkog vođe i vratio se u Moskvu, odakle daje intervjue u kojima zamjera Kremlju da je odustao od projekta pripojenja Donbasa Rusiji. Neki smatraju da je ovaj rat izbio kao neželjena posljedica borbe oligarhijskih klanova unutar Ukrajine za poslovnu prevlast. No sada su na scenu stupili mnogo veći igrači. Iz Washingtona dolaze pritisci da SAD počne slati oružje ukrajinskoj vojsci. Tome se protive Njemačka i Francuska, jer bi to moglo rasplamsati rat u kojem je već izginulo više od 5000 ljudi. Ukrajina bi u tom slučaju mogla postati neka nova verzija hladnoratovske Angole, u kojoj su 70-ih Amerikanci i Sovjeti naoružavali suprotstavljene snage u borbi za prevlast. Gospođo Jurišić, koliko je slabost ukrajinske države bitan faktor u ovom sukobu? Spominje se korupcija u policiji, spominje se korupcija u vojsci, mnogo proruskih zapravo aktera u zapovjednom aparatu i policije i vojske, uloga oligarha koji su puno snažni zapravo centralne države. Trenutno jako. I to bi mogao biti jedan od argumenata koji je prisilio Porošenka da ide na pregovore i da se suglasi, da se ipak pokuša naći određeno mirno rješenje. Naime, dakle, s jedne strane su oligarsi koji su prošli tjedan nekoliko njih izišlo s inicijativom da se makar referendumom zaustavi rat. Naime, oni su velikim gubicima i dnevno državu rat košta 10 milijuna eura, tako su neke procjene. Inače, u državnom rezervama ostalo je 6 milijardi dolara od 21 koja je bila prošle godine 1.1. U proračunu za ovu godinu planirano je duplo više novca za vraćanje inozemnih dugova.
to isto sada vjerojatno više nije opcija. Da, s tim da je jučer Ukrajina zatražila od Rusije odgodu vraćanja duga koje moraju vratiti do kraja godine, a koji nije uopće unesen u taj proračun. Dakle, zemlja koja optužuju da je agresor, mole za pomoć, prije su molili za struju, za ugljen, sad mole za novac i tako. Osim toga, zadnjih dana smo slušali priče o neuspjeloj mobilizaciji, gdje dakle ukrajinski narod čak i na ovom radikalnom zapadu bježi, čitava sela bježe van Ukrajine, od Rusije preko Rumunjske, Poljske i slično, da bi izbjegli novačenje. Tako da su uspjeli od 200.000 planiranih sakupiti samo 20% pozvanih. Znači, zapravo nema nekog jedinstva definitivno u državi? Ne, narod shvaća da rat nema smisla, oni u tome ne vide u ratu smisao. Sam Porošenko je dobio izbore time što je govorio da je on protiv rata i prvi dan kad postane predsjednik da sutra dan ujutro 8 sati sve staje, više rata nema. Međutim, stranka rata, kako se to kaže, u Ukrajini je jako snažna, pogotovo sada u parlamentu su radikali veoma zastupljeni. Jučer su recimo predložili raskidanje diplomatskih odnosa sa Rusijom. Danas su predložili kazneni progon svakoga ko negira agresorsku ulogu Rusije u ratu. Zatim svakog ko nije izbjegao iz Donbasa se proglašava dezerterom i tako dalje. Koliko je u toj čitavoj priči zapravo moglo se predvidjeti i za vrijeme Sovjetskog saveza i onda poslije raspada Sovjetskog saveza taj trend drukčijeg gledanja, recimo to tako, na budućnost zemlje. Dakle, kad govorimo o ovom momentu zapravo da su i na istoku Ukrajine Ukrajinci ti zapravo koji su u tom dijelu zemlje dobrim dijelom proruski orijentirani. Gledajte, Rusi i Ukrajinci do ovoga sukoba nisu bili u neprijateljstvu. Dakle, njih uspoređivati sa Hrvatima i Srbima, da ja vrlo pojednostavim sada, naročito 90. godina, nije dobra usporedba. Međutim, sad su se stvari promijenile. S druge strane, vi imate dramatičnu radikalizaciju, ali ne smijemo zaboraviti, mislim, Rusija u ovoj priči nije samo pasivni primatelj i promatrač onoga što se događalo u Ukrajini. Tamo su se zbile strašne stvari, međutim, gledajte, Ukrajina je vrlo slaba zemlja. Ukrajina je bila slaba zemlja i mi moramo znati jednu stvar, da se bez enormne pomoći financijske Ukrajina neće moći stabilizirati. Kakav god bio rezultat pregovora u Minsku, Ukrajina neće postati stabilna. Ako u nju ne uđu milijarde novca kojeg, da se razumijemo, Evropska unija sasvim sigurno nema. Evropska unija 2 dana sada već znamo da neće biti nikakvog rezultata pregovora oko Grčke, koja je puno manji problem nego što je Ukrajina, a kamoli Ukrajina. S druge strane, Evropska unija sama po sebi nema jasnu sliku oko toga što želi Ukrajinu. Mnoge zemlje, neke su zemlje vrlo radikalizirane, u strahu, ako hoćete, one koje su bile u sastavu Sovjetskog saveza, eventualno Poljska, puno više nego neke druge, ali Mađarska nije, kao što ne postoji niti među zapadnim zemljama potpuno jednak stav i potpuno jednak pristup. S druge strane, mi imamo ogromnu krizu na Bliskom istoku i zbivanja u arapskom svijetu, naročito oko kalifata, jesu prvorazredni svjetski problem povezan sa terorom koji dira svakoga, koji se ne može lako identificirati kao što se mogu strane u Ukrajini i tako dalje. I u tom smislu Rusija donekle jest čak i saveznik, kao što je bila kad je čečensku pobunu stavljala rješavala. Tako da imamo vrlo složenu situaciju gdje ne možete odbaciti jedan ili drugi. Što se te složene situacije tiče, najnovije vijesti, treba bi na ovog trenutka dati i Miro Ašić. Miro, dobro večer. Što kažu najnovije vijesti iz Minska? Domagoj, dan je ovdje počeo vrlo loše, beskrajno je dugačak i još nije završio, zapravo, iako će ovdje uskoro ponoć. No izgleda da neće tako završiti. Naime, prema posljednjim informacijama, sudionici samita će potpisati deklaraciju o teritorijalnom integritetu i suverenitetu Ukrajine. Što će još stajati u toj deklaraciji i kakav se status jamči za samoproglašene republike Donjeck i Lugansk, to ćemo vjerojatno saznati tijekom noći ili tijekom jutra. Treba reći da se ovdje po lokalnom vremenu do 12 sati nije znalo čak ni hoće li biti samita, ni kada će trojica predsjednika i njemačka kancelarka stići u Minsk. Stigli su tek oko 6 sati, ruski predsjednik Vladimir Putin posljednji, a u pregovori u ovoj palači iza mene počeli su tek nešto iza 8 sati. I oni i dalje traju u proširenom sastavu. Mogli bismo po tome zapravo zaključiti da će se ovdje večeras zaista nešto dogoditi. Ovo je zapravo bila jedna nova šansa
nova šansa miru u Ukrajini, pogotovo nakon što je američki predsjednik Barack Obama počeo ozbiljno govoriti o naoružanju Ukrajine. Njemačka kancelarka i francuski predsjednik su shvatili da zapravo vojnog rješenja u Ukrajini ne može biti, jer bez obzira koliko Zapad pošalje oružja u Ukrajinu, isto toliko će oružja Rusija poslati u Donjeck i Lugansk. Stoga se nadamo da će se ovdje večeras zaista nešto potpisati i postići kakav takav mir. Domagoj. Koje su bile početne pozicije suprotstavljenih strana i kako pretpostavljate, možete li spekulirati, bi popuštanje moglo onda zvučati? Znamo zapravo da je ukrajinski predsjednik Porošenko izjavljivo da federalizacija nije nešto na što on želi pristati. Kako god, zapravo Rusija od početka izbijanja krize u Ukrajini inzistira na federalizaciji Ukrajine kako bi na taj način zapravo onemogućila Ukrajinu da jednoga dana postane dio NATO saveza. Zapravo mislim da se Rusija sa tih svojih pozicija neće ni pod koju cijenu povući i da će ona garantirati ili jamčiti teritorijalni integritet i suverenitet Ukrajine, ali da neće pristati ni na što drugo osim federalizacije. Pitanje je zapravo kako će na to reagirati ukrajinski predsjednik Porošenko, koji je do sada odbijao pristati na federalizaciju i zapravo je samo proglašenim republikama jamčio određeni stupanj autonomije koji one nisu prihvatile. Pitanje je također kako će reagirati vlasti u Donjecku ili Lugansku, ali zapravo možemo očekivati da će one morati prihvatiti onaj stav koji dođe iz Moskve, jer zapravo bez potpore Moskve ne bi mogle ni opstati. Domagoj. Kakva je atmosfera u Minsku? Pregovarači, novinari koji to prate, kako komentiraju bilo koju alternativu nastavku ovih pregovora pod okvirom normandijske četvorke? Domagoj, ovdje je dakle jako puno novinara, novinarskih ekipa. Mogli bismo reći da je zapravo prava novinarska najezda na bjelorusku metropolu. Ovdje gdje ja stojim zapravo nalazi se sigurno jedno 15-ak novinara koji se konstantno uživo javljaju. I zapravo svi očekuju ovdje da će nekakav oblik sporazuma biti potpisan, jer jednostavno nepotpisivanje sporazuma nema nikakvu alternativu i sve to zapravo vodi u daljnju oružanu eskalaciju. A pogotovo možemo pretpostaviti da će i ukrajinska strana ovaj puta biti popustljivija, jer je ona uvijek pristajala na pregovore onoga trenutka kada je na bojnom polju bila poražena. Kao što je to bilo prije 5 mjeseci kada je održan prvi samit u Minsku, tako je i sada zapravo pristala na pregovore kada su pobunjeničke snage počele poprilično napredovati. Evo, treba reći da se zapravo i sada u jednom kotlu kod Debaljceva nalazi od 5 do 8 tisuća ukrajinskih vojnika praktički u potpunom okruženju. I zapravo ovi mirovni pregovori su za njih spas, jer bi u protivnom bili ili uništeni ili bi se morali predati. Domagoj. Miro, hvala za večeras. Novi vijesti naravno u informativnom programu Hrvatske radiotelevizije očekujemo od tebe već sutra od ranoga jutra. Lijep pozdrav. Gospođo Jurišić, teritorijalna cjelovitost, s tim da ne znamo što piše iza zareza, je li to po vama potencijalno ipak povlačenje ukrajinske strane u pregovorima? Pa sigurno da tamo neće pisati Krim. Da. Jutro se Porošenko krenuo vrlo mirno u dan, pa je rekao da je njegov cilj bezuvjetno potpisivanje mira. A onda kasnije je krenuo se borbenije, pa je počeo govoriti o decentralizaciji država, ali da to nije jednako federalizacija i da on to nikad neće dozvoliti, da neće dozvoliti bilo kakav oblik suvereniteta i da je spreman u bilo kojem momentu proglasiti ratno stanje u cijeloj državi i nakon toga je krenuo u Minsk. Sad ćemo vidjeti na što je pristao. Baš da će biti neke velike, ne očekujem sad baš Dayton, ali bilo je riječi o demilitariziranoj zoni kao programu minimum i nakon toga nekim pregovorima i malom obliku suvereniteta, ali najvažnije je mir ipak. Je li zapravo ruski cilj ostvaren destabilizacijom Ukrajine na način da se zapravo stvori neki dio koji ima, teritorijalni koji ima poseban režim? Naprosto to je nešto što onda jamči da Ukrajina u takvom stanju ne može ni u Europsku uniju, ni u NATO. Je li to nešto što je zapravo strateški cilj Rusije? Imati pojas?
Prvo mislim da bi bilo važno vidjeti u svakom trenutku što Ukrajinci misle o tim stvarima, da li žele u NATO i da li žele u Europsku uniju i kako je Europska unija uopće kapacitirana prihvatiti tako veliku zemlju u tako teškom stanju i slično. Mislim da im u tom smislu nitko ne treba doista propisivati. S druge strane, treba znati da Rusija vrlo vjerojatno će vrlo teško pristati na ulazak Ukrajine u NATO, o čemu konačno su negativno mišljenje imali i neki od vodećih američkih teoretičara, kao što je bio Kissinger primjerice. Međutim, Krim vjerojatno neće biti tangiran, a mislim da smo tu već davno se dogodila jedna nevjerojatna stvar, dakle da ste ušli, da je bilo politika svršenoga čina, da je to provedeno kroz sve ruske institucije. Međunarodno pravo pada šaptom. Da, međunarodno je pravo u tom smislu, dakle, 54. godine je Hruščov Krim dao, ovi su to uzeli natrag i svi se zapravo oko toga pravimo, stavili smo Krim potpuno na stranu, spomenik je dignut Velikoj Trojici u Jalti prije neki dan sa šefom Dume i tako dalje. Inače, danas je završila konferencija u Jalti na današnji dan prije 70 godina, što je isto tako dosta simbolično s obzirom na ove pregovore. Međutim, pretpostavljam da će neki tip autonomije ostati, ako je ispregovarano takav, što će Rusi moći progutati. Ne znam kako će to zadovoljiti premijera Ukrajine, jer Porošenko i premijer nisu možda posve isto. Komentirat ćemo i to. Odlazimo sada nakratko odmah do Strasbura. Tamo nas čeka Andrej Plenković, zastupnik u Europskom parlamentu i predsjednik Komisije za suradnju sa Ukrajinom. Dobra vam večer. Informacija zadnja koja stiže iz Minska kaže da će biti potpisana deklaracija koja će načelno jamčiti teritorijalni integritet Ukrajine, ali ništa više od toga se za sada ne zna. Po informacijama koje imate od svojih kolega ukrajinskih parlamentaraca, kako očekujete da bi se situacija mogla razvijati? Dobro, mi smo ova 2 dana u Strasburu imali prije svega jučer raspravu na plenarnoj sjednici o stanju u Ukrajini. Bila je visoka predstavnica Mogherini. Ja sam se danas sastao sa povjerenikom Hanom koji je nadležan za politiku susjedstva i proširenja. Imali smo poseban briefing od strane zamjenika gospođe Mogherini i francuskog diplomata Vimona koji nas je uputio u osnovne konture plana s kojim su u Minsk išli kancelarka Merkel i francuski predsjednik Hollande. Dakle, ovaj diplomatski angažman Normandija formata je u biti u širem kontekstu i napor Europske unije. Unija nije mogla ići sa većim autoritetima nego tim francusko-njemačkim dvojcem najutjecajnijim liderima država članica s obzirom na eskalaciju naselja u proteklih nekoliko tjedana. Od Mariupolja preko Donjecka vidjeli smo Debalceve, vidjeli smo ono što se dogodilo u Kramatorsku jučer, danas vijesti o novim poginulima. Unija u svakom slučaju želi poslati poruku mira i zato dovođenje za stol predsjednika Putina i Porošenka nakon duže vremena je jedan uspjeh. Cilj Europske unije naravno prije svega primirje. Mi večeras nećemo očekivati nikakvo kompletno mirovno rješenje, već će u političkom smislu biti dan određeni period za pronalaženje tog rješenja, a ključ će biti u decentralizaciji Ukrajine. To je osnovno pitanje ovoga dogovora. Dakako da Ukrajina naravno ne želi federalizaciju jer to bi značilo praktički da gubi ovu bitku. Dakle, ne bih rekao samo sa proruskim separatistima, već direktno sa Rusijom. Nemoguće je da bi ovoliko dugo bilo ko na tako malom prostoru bez logističke potpore, ljudske potpore, pa u ovom smislu informacijske potpore. Ovo je jedan i u globalnom smislu informacijski rat u tijeku. Dakle, to je ta karakteristika hibridnog rata koji je trenutno u tijeku u Ukrajini na dnevnom redu. Zato je ovaj angažman jako bitan i mislim da ako danas bude postignut određeni dogovor da će to biti dobro prije svega za ukrajinski narod i za Ukrajinu kao zemlju koja je u proteklih godinu dana imala 2 izbora na kojima su postavili vrlo jasne 2 poruke. Prvo, Ukrajina želi mir i drugo, Ukrajina želi ići europskim putem. Stoga je i sporazum o pridruživanju koje je prošle godine, sami znate, pokrenuo Euromajdan, to jest odluka bivšeg predsjednika Janukovića da ga ne potpiše na kraju u Vilniusu, ja bih rekao početak, a ujedno i budućnost europskog puta Ukrajine. Gospođo Jurišić, Ukrajinci, mogu li se tumačiti po vama na taj način rezultati izbora u Ukrajini? Jesu li Ukrajinci definitivno okrenuti dominantnoj Europskoj uniji dugoročno?
Pa većina Ukrajine da, samo moramo znati da tada nisu svi Ukrajinci, svi građani Ukrajine pristupili izborima, ali svakako u toj jednoj alternativi, dakle, jako koruptivne vlasti koja je bila prije i gdje se, dakle, samo je jedna mala grupica živjela dobro, a ostali jako loše, drugog izbora nije bilo. Naravno, vidjet ćemo što će vrijeme dati i da li će i za koju godinu ostati na istim mislima, s obzirom da, nažalost, i dalje su suočeni sa koruptivnom vlašću, prvenstveno na lokalnim razinama, i sa velikim defaultom u posljednjih 4-5 dana od prošlog petka, koji je proglašen crnim petkom, u odnosu na stanje koje je bilo prije godinu dana. Devalvacija je 300%. Brojke koje su nama poznate iz ratnog razdoblja, ima li tu zapravo snage za prevladavanje razlika na političkoj sceni ili je ona potpuno pod kontrolom oligarha i hoće li na kraju zapravo jedna uska skupina vrlo bogatih, kao što je rekla kolegica, odlučiti o raspletu? I što nas zapravo iskustvo Istočne Europe tome uči? O raspletu obično uvijek odlučuje nekakva elita. Bilo je prijedloga američkih da dio tih oligarha se odrekne ponešto milijardi koje su stekli, da to učini Evropska unija, Sjedinjene Države i tako dalje, da bi Ukrajina eventualno stala na noge, što se nije dogodilo. Gledajte, oko pitanja nacionalne opstojnosti se može naći, naravno, konsenzus, to znamo iz različitih primjera, međutim, nažalost, Ukrajini nije do kraja čista stvar bila. I s druge strane, mene zanima, mislim, taj paket, što znači, dakle, što je sa Krimom? Da li mi Krim gutamo, da li ga gutamo u svjetskoj zajednici, da se pravimo da se to nije uopće dogodilo, da li nastojimo samo završiti rat i onda krizu ne riješiti, nego rješavati, to znači da smirimo stanje i onda da to krizno stanje dugo traje. Pitanje je da li bilo bi dobro možda onda da iz Evropske unije dolaze vrlo konkretni ili puno konkretniji, jasniji signali. Na primjer, kako bi bio glasio konkretni signal iz Europske unije? Uvijek je jedan najkonkretniji signal je da zazvone vam novci. Dakle, Ukrajinu bi trebalo pomoći, pogotovo u ovakvom stanju. Idemo odmah pitati onda u Strasbourg gospodina Plenkovića. Dakle, je li dovoljno čvrsto i jasno poslana poruka Europske unije i što je s Krimom, odnosno težimo li rješenju u kojem će zapravo Ukrajina više ličiti Moldovi nakon raspleta ili zapravo možemo očekivati jedno trajno čisto rješenje? Gledajte, politika Rusije u njenom bližem susjedstvu, a posebice predsjednika Putina, je na neki način da restaurira globalni položaj Rusije kao jednog od glavnih aktera. I politika zamrznutih konflikata u Gruziji, u Moldovi i Ukrajini je vrlo jasna. Dakle, destabilizacija onih zemalja koje su uključene u politiku susjedstva istočnog partnerstva Europske unije, kako bi se usporio njihov put prema Europskoj uniji prije svega, a naravno i bilo kakve aspiracije prema članstvu u Sjevernoatlantskom savezu. To je osnovni cilj i tu nema dileme. Kada je riječ o Krimu, stav članica Europske unije i svih institucija je apsolutno jasan. Referendum koji je bio isfabriciran, proveden praktički u svega nekoliko dana, bez ikakve mogućnosti da ukrajinska službena vlast utječe na njega, nije uopće priznat, naravno, niti ilegalna i protivno međunarodnom pravu obavljena aneksija Krima od strane Ruske dume. Nema nijednog aktera Europske unije koji bi priznao tu aneksiju, a činjenica kada se kaže teritorijalni integritet Ukrajine, misli se naravno na cijeli teritorij Ukrajine, uključujući i Donjecku i Lugansku oblast i naravno Krim. Kada je riječ o financijama, evo vam primjer. Europska unija je ove godine alocirala za pomoć Ukrajini preko 11 milijardi eura. To je više nego što Hrvatska ima kao članica u cijeloj financijskoj perspektivi do 2020. godine. Recentno nova odluka od 1,8 milijardi eura. 100 milijuna eura humanitarne pomoći. Stylianides, povjerenik za humanitarna pitanja, je odnio 3 aviona pomoći u Ukrajini u smještanju i praktički zbrinavanju ogromnog broja prognanih i izbjeglica. Njih je preko 1 milijun. Situacija je vrlo teška. Prema tome, pomoć koju Unija daje trenutno Ukrajini, financijska, politička, humanitarna, angažman u provedbi sporazuma o pridruživanju, postoji jedna skupina za pomoć Ukrajini koja zrcali praktički sva ukrajinska ministarstva. Ovakav napor nije bio napravljen niti za jednu zemlju u procesu proširenja od zadnjih 20 godina. Prema tome, o
potpuno snažnom angažmanu možemo govoriti od strane EU, od strane svih institucija. Mi ćemo sa strane Europskog parlamenta dati jedan program institucionalnog jačanja vrhovne rade u bavljanju europskim poslovima. Naravno da će proračunski segment biti u svake godine praktički na dnevnom redu europskih institucija i tu treba pomoći. Ja sam apelirao više puta da se Hrvatska angažira. Vodimo računa, Ukrajina je bila prva zemlja članica Ujedinjenih naroda koja je priznala Hrvatsku 1991. godine, ne smijemo to zaboraviti. Relativno smo brzo ratificirali sporazum o pridruživanju, što je dobro, i moramo dugoročno iskoristiti iskustva mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja, pa dijelom iskoristite ga i za ovaj dio Donbasa koji je trenutno okupiran, jer ovoj okupacija nema nijedne druge primjerene riječi. Ukrajina je žrtva agresije. Gospodine Plenković, hvala vam na sudjelovanju u emisiji i lijep vam pozdrav. Gospođo Jurišić, možemo li pojasniti ukratko gledateljima i svima nama zapravo taj moment da su i s jedne i s druge strane zapravo Ukrajinci? Da. U sukobu. Da. Dakle, nešto što ovako kad gledamo crno-bijelo pojednostavljeno nije nešto što bi čovjek očekivao. Da, riječ je o građanima Ukrajine i naravno među onima koje nazivamo pobunjenici ili proruski separatisti. Etnički su također mnogi Ukrajinci. Da, otprilike 40% su Rusi, negdje do 60%, a ostalo su Ukrajinci. Dakle, ljudi koji brane svoj dom. Građani Ukrajine kao i oni sa druge strane. I onda kada slušamo preko medija, preko tiskovina i slično ukrajinsku stranu, ispada su tamo samo neki ljudi koji su došli u to područje, tih 7% teritorija, što smo malo prije čuli, i zauzeli su ukrajinski teritorij i napadaju i uništavaju i tako dalje. Dakle, u tom dijelu koji je sada gdje se vode borbe, u Donjeckoj i Luganskoj oblasti, do sukoba je živjelo 5,6 milijuna ljudi. Izbjeglo je, što je rekao gospodin Plenković, oko 1,2 milijuna, većina u Rusiju. Dakle, ostalo je 4,4 milijuna ljudi. Ti ljudi ginu svaki dan. Dakle, službeni podaci su da je do sada preminulo oko 5300 ljudi, to je bilo prošli tjedan, otprilike još barem 200. A Frankfurter Allgemeine Zeitung je u nedjelju objavio, pozivajući se na njemačku tajnu službu, da je poginulih više od 50.000. I većina su civili. To je još strašnija brojka. Međutim, zašto, što je u pozadini toga da dio Ukrajinaca zapravo više povjerenja ima u Putina, Rusiju nego u vlast u Kijevu? Dakle, riječ je o ljudima koji ono što je krenulo, što je pokrenulo, to se skupa bilo je prvo svrgavanje Janukovića unatoč sporazumu sa Europskom unijom koji je postignut 22. prosinca. I mi sad govorimo o sporazumu u Minsku, ali mi moramo vidjeti što će reći Amerika na to. Dakle, 22. prosinca potpisan je sporazum o privremenim izborima za godinu dana, o formiranju vlade nacionalnog jedinstva. Za 8 sati on je crgnut. Viktorija Nuland rekla određene riječi, ajmo reći fino, zaboravimo Europsku uniju, i proamerički, kako su i neki dan nazvali, borci su svrgnuli Janukovića. Tako da lijepo je da se Europska unija uključila, međutim tu su ipak veći geopolitički ciljevi SAD-a se kriju iza ovog sukoba. Ne samo ograničavanje, po mom mišljenju, Rusije i njenog napretka na svjetsku razinu, nego i Europske unije dijelom, jer ako se prekine njena energetska suradnja prvenstveno sa Rusijom, Europska unija ostaje bez jeftinih energetskih resursa iz Rusije. Morat će se usmjeriti na američke koje su 3 puta skuplji, a kada se jednog dana, što Amerikanci jako insistiraju, potpiše sporazum o slobodnoj trgovini između SAD-a i Europske unije, onda će naše europsko tržište preljeti jeftini američki proizvodi, a neće se dogoditi obratno. Kako komentirate ovaj pogled na američke interese? Ja sam malo manje kritičan prema washingtonskoj politici, pa i onda ovome što Europska unija radila, iako ne mislim da je moguće i potrebno Rusiju izbaciti iz svijeta i da je to zapravo u interesu ni Europe, pa niti zapadnog kruga, ako hoćete, od Vladivostoka do Vancouvera. Međutim, s druge strane, treba ipak imati na umu da je Putin i svoju popularnost, a ona je preko 80% unatoč rastućoj krizi, unatoč tome što sankcije su ostavile određenoga traga, vratio samopouzdanje Rusa
sa politikama i rehabilitacijama nekih od povijesnih ličnosti, što je teško poštovati, što je teško zapravo imati pozitivno mišljenje prema tome. I prema tome mislim da tu Rusija svakako nije nevina u zbivanjima koja se događaju. Tako da meni se čini da bi trebalo, dakle, osim što je važno ići na mir, da bi trebalo pronaći prave partnere na ukrajinskoj strani, što mislim da je više predsjednik nego što je premijer svakako. Međutim, Rusija nije samo promatrač u tim zbivanjima, netko tko je bio involviran i netko kad tu stvar pogodite i kad među Ukrajincima i prepoznate stvari koje možda nisu za opravdati, izjave koje su potpuno besmislene, tu između izbora dobroga ili lošega, ipak mislim da Ukrajinci ne stoje na lošoj strani nego na dobroj. I to... Jedan od momenata koji se također javlja, interesantan je iz pozicije Hrvatske, je priča o hrvatskim dragovoljcima koji odlaze u Ukrajinu. Posljednjih dana o tome se uglavnom spekuliralo, no Hrvatska radiotelevizija dobila je i izjavu jednog od dragovoljaca koji se ovog trenutka u Ukrajini sprema na odlazak na front. Evo što smo snimili. Na obuci smo već 2 tjedna i dalje idemo na daljinu obuku uz Azovsko more u jedan gradić, a onda poslije na bojište kraj Mariupolja. Motiv je bio pomoć ukrajinskom narodu i to je jedini motiv, jer plaća ovdje zapravo je nema. Mi ovdje nemamo ni za cigarete. Plaća će nam vjerovatno biti nešto manje od $200, odnosno u tim njihovim grivnjama. To će, kako inflacija sad ovdje jako velika, vjerovatno će biti ispod $150. Novac nije motiv nikako. Ovdje smo došli samo zato jer osjećamo da možemo pomoći. Većina nas smo vojnici bili ili još uvijek. Ja konkretno sam 10 godina bio u vojsci, dao sam otkaz, ostavio ženu, 2 djece jer sam osjećao da moram doći ovdje i pomoći ovom narodu. Na Wikipediji sam nešto čitao o desnom sektoru i Ukrajini, vidio poveznicu, link društvene mreže, kliknuo sam i vidio da je neki sastanak tih dragovoljaca koji idu za Ukrajinu. Otišao sam na taj sastanak u jedan kafić na Kustoši i to je sve. Gospođo Đurišić, koliko po procjenama i koliko ne mogu biti objektivne se nalazi hrvatskih dragovoljaca u Ukrajini, a koliko općenito stranih? Pa nisam baš upoznata sa našim podacima. Ovo smo zadnjih dana mogli čuti u različitim medijima tekstove i danas reakcije nekih članova naše vlade. U svakom slučaju, netko je rekao, mislim da je ministrica Pusić rekla da je riječ o ljudima koji odlaze u regularne postrojbe ukrajinske vojske. Ukoliko je riječ zaista o postrojbi Azov u ovom ili nekom drugom slučaju, to nije regularna vojska. Što je to? To je privatna vojska ukrajinskog oligarha i župana, nazovimo ga tako, Dnjepropetrovske oblasti Igora Kolomojskog, trenutno najbogatijeg i najuspješnijeg, koji ima svoju privatnu vojsku i nije ni on jedini. To nije jedina neregularna vojna postrojba na strani Ukrajine? Ima ih više i što znamo i što ne znamo naravno, ali ovo nije dakle dio regularnih postrojbi ukrajinske vojske. Dakle, ovo nije niti vojska, niti nacionalna garda. A nacionalna garda je? Jedna od varijanti regularnih postrojbi novih. Može li se očekivati, s obzirom na takvu šaroliku situaciju, da će se bilo što dogovoreno u Minsku na terenu poštovati? Pa to je ono što je i do sada bio problem ovih minskih ugovora koji su bili prije. Dakle, s jedne strane niti Kijev kontrolira sve, niti Donjeck, odnosno Lugansk, kontroliraju sve svoje, jer i tamo postoje privatne postrojbe na neki način. Jel? Oni koji znači, osim pobunjenika ovih koji su službeno deklarirani kao samoproglašene republike, postoje i tamo... Naravno, oni koji se počinjavaju, ajmo tako reći, vlasti u Donjecku, u Lugansku, to su njihove regularne postrojbe, ima onih koji nisu za mir. Kao i naravno još više, evo vidimo, sa ukrajinske strane. Tako da je nekada, recimo, jedna od postrojbi takvih je nedavno ukinuta, zvala se Ajdar. Njih je Amnesty International optužio za zločine protiv čovječnosti, pa su ih raspustili, pa kao neki dan nakon prosvjeda u Kijevu baš ih neće raspustiti i ovo je transformirani Azov
već je bilo određenih problema s njima. Da. Spomenuo gospodin Plenković i pitanje iskustva integracije Hrvatskog Podunavlja pod pretpostavkom da prevlada mir, što nadam se svi žele. Je li zapravo to jedan od modela koji bi mogao zadovoljiti sve strane? To je dobar model, to je jedini zapravo uspješan model što se tiče svjetske organizacije. Jedini? Nema sličnog uspješnog? Nemamo zapravo sličnoga takvog da su Ujedinjene nacije negdje došle, odradile posao i da je na toga mirno nastavio taj dio integriran natrag u zemlju maticu. U tom smislu, ja mislim, vidim i u tom smislu bi hrvatska diplomacija mogla biti dosta, jednom trenutku, dosta aktivna i nas bi se moglo pitati o tim iskustvima i mislim da tu možemo mi i kroz Europsku uniju, a i inače odigrati vrlo pozitivnu ulogu. Inače, što se tiče ovih dragovoljaca, pisalo se barem po zapadnim medijima i da je Putin pripremao one koji su bili dragovoljci u Čečeniji ili veterani u Čečeniji u afganskom ratu zbog eventualnih prosvjeda koji bi mogli nastupiti oko krugova oporbe koja isto tako želi mir i smatra da sankcije Rusiji smetaju, tako da manipulacije sa dragovoljcima, kao što vidite, u raznim zemljama. Pri samom smo kraju emisije. Posljedice ovog sukoba u Ukrajini pod pretpostavkom i da završi zapravo geopolitički na razini svijeta bit će dugotrajne. Pitanje energetskog rata koji spekulira se SAD. Jedan od motiva zašto SAD podržava utrku u obaranju cijene nafte je zato što direktno slabi poziciju Rusije. Smatra se i da je dio aprecijacije franka posljedica toga što ruski oligarsi izvlače novac iz zemlje. Hoćemo li trajno osjećati posljedice ovoga čak i ako sada uspješno se okončaju sukobi? Pa vjerojatno hoćemo. Tu je još naravno i NATO, odnosno odluka o stvaranju snaga za brzo djelovanje i sada pojavljivanju baza na teritoriju baltičkih zemalja i slično. Tako da tu ima više aspekata, i vojni i geopolitički, odnosno energetski. Da, Rusija puni svoj proračun 50% sa prihodima od nafte, tako da je taj problem za njih vrlo bitan, ali oni imaju ogromne devizne rezerve. Treba li strahovati od toga da Rusija sličan model Ukrajini ponovi još negdje? To je nešto čega čini mi se da se dosta boje baltičke zemlje. Iako su članice Europske unije, NATO-a, ovdje se voli reći da su to jamstva. Ma ne, to je sad samo strašenje naroda i na neki način privlačenje novaca od Europske unije. Znamo da je sada Europska unija, odnosno NATO, potiče naravno članice da povećaju trošak za vojne troškove i slično. Tako da naravno oni tu pokušavaju izvući maksimum koji se može, ali s druge strane i oni imaju ogromne gubitke od sankcija. Čuli smo neki dan od španjolskog ministra vanjskih poslova da su trenutno gubici Europske unije 23 milijarde, ali dugoročno oni su puno veći. Dakle, ostajanje od bezruskog plina... Rekli ste, to je ovisnost o SAD-u. Da, ja isto mislim da se... Eskalacija ovakvog modela od strane Rusije? Gledajte, mislim da Rusiju ne treba uzimati olako. Mislim da je Putin pokazao da ga treba smatrati negdje čak i vrlo opasnim, da bi Gruzija mogla ponešto o tome reći i slično, ali u isto vrijeme Sovjetski savez nije bio u stanju ekspandirati više nego što je došao. To sigurno ne može Rusija u ovom trenutku, koja je puno manja, koja nema saveznike na koje je Sovjetski savez mogao računati u promijenjenim okolnostima sa mekim trbuhom gdje su ušli neki drugi narodi, tako da se na taj način, mislim, Rusije ne treba bojati. Ali Rusija je i dalje nuklearna sila. Na kraju smo emisije. Ne zaboravimo desetke tisuća, rekli ste po nekim procjenama, žrtava. Što ti ljudi realno mogu zapravo očekivati ako sve bude išlo po nekakvom, ne možda idealnom scenariju, ali optimalnom? Pa neće odmah procvat, naravno, krenuti. Tamo su ogromne štete na istoku Ukrajine. Uništeni su deseci ugljenokopa, glavna industrija. Uništene su oko 5000 stanova. Uništena je sva infrastruktura. Ljudi financijski taj dio osjećen od Ukrajine. Dakle, oni nemaju plaće, nemaju pristup svojim ušteđevinama, nemaju apsolutno ništa. I mjeseci pa i godine će treba da se taj dio, ako ništa drugo, barem vrati na određeno prijašnje stanje, a napredak, ovo što smo govorili nekoliko puta. Evo, nedavno je Soros rekao da Ukrajina ove godine treba $50 milijardi injekciji da ne bankrotira. Zastrašujuće brojke. Naravno, naši kolege i dalje prate situaciju. Miro Ašić i sutra će izvještavati iz Minska. Dragi gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo je ovo još jedno Otvoreno. Ne propustite u 23 sata još jedne vijesti dana na našem 4. programu. Laku noć.